I poslije dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrošli na Johnny Media YouTube kanal, gdje ste familje boje, gdje ste prijatelji boje, što kod vas, kako ste? Nadam se da imate apsolutno brutalno svetsko prvenstvo, da uživate u futbalu. Danas ljudi, nastavljamo sa se serijalom gdje mi rulet bira draft za grupu F i G. Što se tiče ljudi, grupe F, trenutno je Belgija prva, Hrvatska i Maroko su ljudi igrali 0-0, jako iznenađujuće. Iskreno, Hrvatska je morala da dobije tu utakmicu, ali daj Bože i želim svu sreću Hrvatima da prođu grupu, iako će im biti jako teško i komplikovano. I mislim ljudi da Hrvatskoj fali jedan dobar striker, jedan dobar centar po devetka, koja će da spušta loptu i tako dalje, ali vidjet ćemo šta će Hrvati uraditi i želim im svu sreću. Što se tiče druge utakmice, Belgija, Kanada, mislim ljudi da je Kanada pokazala muda Belgiji. Znači, Kanada je odigrala stvarno odličan futbol ali Belgija je na neku foru na nešto dala jedan gol i uspela da rutinski pobedi 1-0 niko ne zna kako. Biće ljudi teško ovo je jedna baš zanimljiva grupa i mislim da su ovo da je grupa F i grupa G da su grupe smrti. A što se tiče ljudi grupe G tu je ljudi Švajcarska dobila kameru 1 iako ljudi kameru prvo pol vreme igrao brutalno, znači napadali, imali sve, ne znam šta im se desilo u drugo pol zaista nisu izgledali na, onu, na, na onaj tim koji su izgledali u prvom poluvremenu vremenu što tiče Švajcarske, Švajcarska klasično, nesto se brani, neka kontra, nešto, daju jedan gol i to im je dosta, iskreno Švajcarska mi se mnogo ne sviđa, a što se tiče ljudi, druge utakmice, Brazil, Srbija, odmah da kažem ljudi moji, naši orlovi su mogli puno, puno bolje, ali eto ljudi moji, ti igraš protiv Brazila koji ima 11 kvalitetnih igrača, a pored toga ima još 20 kvalitetnih igrača, a reprezentacija Srbije, iskreno kad ti pogledaš celu reprezentaciju, ima 7 kvalitetnih igrača i ovo sve ostalo je tu i tamo, ljudi moji, kad tebi u 70. minuti uđe Gabriel Jesus, Rodri, Fred, mislim šta da govorim, znači, ono, ali ljudi moji, mislim da nismo dobro odigrali, da je puno moglo bolje, ali ljudi, ovo je takmičarski futbal, kao što i sam Pixi rekao, imali smo problema, ni Vlahović, ni Mitrović, ni, Ka ni ovaj Kostić nisu bili skroz spremni za ovu utakmicu, Mitrović igrao rovit, bolje iskreno da nije ni igrao, ali... Ljudi, ja vjerujem u našu reprezentaciju, vjerujem da možemo dalje, maka sa druge pozicije, mo ako treba i sa prve da Brazil izgubi od kameru na nemam pojma, Srbija će ljudi proći dalje, znači imamo odličnu reprezentaciju, Švajcarska kamerun, ma dobijamo ih bre, nema zezanja, ljudi ne bojte se. Treba samo ljudi da damo podršku našim Orlovima i to je to, znači ne zanima me ništa, mi prolazimo grupu, onda ljudi će Portugal biti prvi u onoj grupi H i onda mi idemo na Portugal, razbijemo Portugal i dalje idemo u četvrt finale i što se tiče toga dalje ne moramo, tako da veliki pod, znači, velika podrška za naše momke možemo mi, možemo mi, verujte mi ljudi. I evo nas dragi moji ljudi u Fifici Mobile, danas mi Ruletić bira draftić za grupu E i F, tako da, bože E i F, F i G, tako da će biti jako zanimljivo, prvo ćemo birati formaciju, a bit će jako zanimljivo zašto su tu ljudi iz Srbija i Hrvatska, tako da želimo što više igrača iz Srbije i Hrvatske i želim ljudi svu sreću i Hrvatskoj i Srbiji da prođemo u drugi deo, znači da prođemo u sminu finala, mi to možemo, jesmo izgubili od Brazila, ali i dalje ljudi ništa nije izgubljeno, ima još dve utakmice, također i Hrvatska ima dve utakmice, bit će jako zanimljivo, želim su sreću, da vidim i da li ću ja imat sreće da dobijem neku dobru formaciju! Brate, 3, 5, 2, 1, ja ne mogu da vjerujem. ja sam tu formaciju bukvalno već namestio, da li si ja baba vanga da pogađam formaciju, e, goru formaciju nisam mogao da dobije, majke mi. Da, vidimo ljudi odakle će nam biti prvi igrač, znači neću ljudi birati sad, na primjer, da kažem Goldman, pa ko, Goldman mora da bude iz Kanade, nego ću čisto da biram, znači po najboljim pozicijama iz koje zemlje dobijem, dobijem, a prvi ljudi igrač će biti iz Marokoa, što se tiče Marokoa, ne znam, <laughs> idemo na market da vidimo šta to Maroko dobro ima. Što se tiče Maroka, njihov najbolji igrač, koliko ja vidim je Hakimi, tako da, da li duzujem Bonua ili Hakimija, ali ja ljudi mislim da ću ja Hakimija, vidi kartice, pisača gori, tako da prvi igrač u draftu će biti Hakimi, ovaj draft počinje jako zanimljivo. Prvi igrač je tu na pozici right mida, sam odlučio da stavim Hakimija koji je right back, ali nema veze, mislim da je on brutalan. Tako dakle, da idemo dalje, vid reklame, ne trebaju mi reklame, idemo dalje da vrtimo, daj nekog iz Srbije i Hrvatske. Ne, opet Maroko, Hrvatska! Što se tiče Hrvatske, ljudi, na poziciji ovog defazivnog veznog... Stavit ćemo jednog jedinog nebeskog moćnog Sijema, najjačeg Sijema, čovjek koji je uzu zlatnu loptu, jedan jedini, mada fucking Luka Modrić. Sad ova ekipa izgleda, sad ova ekipa ima izgled, tu je Modrinjo, kako fira kartica, boga brata Modrića, <laughs> koja je legenda ikona, kakav je on igrač, daj nekog iz Srbije, ne bi bilo u redu, Kanada, što se tiče Kanade, tu ćemo ljudi da stavimo na poljci left backa, ako ga imam u timu, mislim da ga imam, to je ljudi left mid, znači ček da vidim, on je left back u stvari, on je left back i mislim da je Davis, valjda ga imam, nemam, idemo kupimo Davisa. Ja i zaboravio da Davis ne igra za Kanadu left beka, nego da je igrao left wingera i da je bio odličan. Pogledaj, ima 116 space, ma super, smo počeli stvarno jedan jako zanimljiv draft i mnogo su jake ove sve reprezentacije. Srpkija, Srbija, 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 ne, ne kameru, ne. <laughs> jo, ja, kameru, mislim da će nam golman biti iz kameruna. Ja. Tako je ljudi moji, golman će nam biti iz Kameruna, u pitanju je u Nana, tamo nima jedna marke da ga ja kupim, tako da ovo je, ovo je, ovo je dobro, ovo je dobro. iskreno ljudi, za sad smo izuzetno lepo počeli što se tiče drafta, znači sviđa mi se i Modrić i Hakimi, lepo je to sve, ali bilo bi lepo da dođe sad neko iz Srbije, znači radi reda. Ajde, ajde, ne Brazil, pa šta će mi Brazil, čisto da se zna iz Brazila, znam koga ću, imam ga na kemu ekipi i to imam ljudi dva Neymara, tako dakle, da dolazi Neymar padavičar. Koliko je puta pao u duelu sa Srbijom, pa to ni sam bog ne zna. Lik na svaki kontakt padne, ovaj mu stalno svira faul. Jao, daj mi Srbiju, Belgija, uu, uh, Belgija. Da li imam ja nekog iz Belgije, pojma, nemam, nemam pojma. Mislim da bi Lukaku, a ja stavio ako imam ono, ako ga imam tu trenutno, ako ga nemam. Uh, imam običnog Lukaku, a ne znam da li stavim običnog Lukaku ili da kupujem Lukaku, a nemam pojma. Možda bi ljudi uzeo čak i Kevina De Brujnea, ali igra CF, što mi se ne sviđa da igra Sijema, uzeo bi ga. A onda, ne znam, fali nam, fali nam, nemamo neke štopere, tako da možda da uzmem Ardije Weilerda ili da uzmem Vertogena. Mislim da ću Vertogena, ima bolji pace, tako da Vertogen će biti to pojačanje. Uzeo bi KDB-a, ali ajde, možda dobijem nešto bolje. Da će se Vertogen kupiti, to je sad problem. Štoper se kupio, kupio se Arde Weiler, Vertogen nije, tako da će igrati ajde Weiler, nije ni bitno. A da vidimo dalje, daj nekog iz Srbije, molim te danas, Kanada ponovo. Uf, ne znam šta Kanada može još da nam ponudi, aj da vidimo, majko. Ništa, Kanada najbolje što ima jeste David, tako da će doći David, velika šteta. Treba sam Borjana da uzmem, brate, ali ne mogu da igram s dva golmana. Tako da, Iskreno, mogo je u napadu da dođe neko iz Srbije, Vlahović, Mitrović, ja se iskreno ne bi mudio, mudio, ja se ne bi bu budio, ali dobro, opet kameru, njao, majko, šta iz kameruna sada dovedem, njao, ništa, jedino iz kameruna što mi ostaje ovaj e Ekambi i ostane mi uh, ovaj Zambo, ne znam ni kako se čovjek zove, pošto ima ovako dobru frizuru, vidbu frizure, znači kao rasta na aparatima, pogledaj malo, <laughs> tako da će on ljudi da u ekipu, ne zanimam, još nisi, još se nisi kupio, kako si još nisi kupio, brate, aj kupi se. Tako da, dragi moji ljudi, draft trenutno izgleda ovako, tu je za brota, tu je Neymar, Modrić, Hakimi, David, Davis, Alder, Wilder, tako da ovo izgleda jako zanimljivo. Samo još igrač iz Srbije fali da kompletira sve ovo i dalje ne moramo majke mi opet Maroko. Nećemo Maroko, vrtimo. Vrtimo mi ponovno, već šest igrača iz Maroko, imam jednog igrača iz Maroka, ali ne, ne treba mi Maroko. Ne treba mi Maroko, ne Kanada, Kanada imam brate, već dva igrača, ne, ne mogu Kanadu, daj vrti nešto brate, imaš i Brazil i, i Hrvatsku i, i Srbiju, molim ti, <laughs> daj, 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 Belgija. Ništa, ništa, ova Belgija mora jednostavno, tako da... Jo, ništa, Stoper će nam biti iz Belgije. Hm, ne znam, uzet ću nekog shit, onako, bez veze. Izgleda da je, dragi moji ljudi, bilo nam suđeno da dovedemo Vertogena na drugog Centarfora, što je jako zanimljivo ako me pitaš, a mi vrtimo dalje... Taj nekog iz Srbije, čisto da staj Vlahović ili Mitrovića u napadu, molim te, Hrvatska može, može, doći će na štopera, ljudi moji gvardiolo, to sam nešto ja, mislim, skonto isplanirao, da li ga ja imam u timu, mislim da ga imam, tako je, tu dolazi ljudi Joško gvardiolo koji ima fantastičnu karticu, fantastičan igrač, tako da ovaj draft FIFA World cup po meni izgleda apsolutno respektibilno, reske, ne znam da izgovorim reč, Striker iz Maroka, e pa neš, neš, majci, vrti ponovo, neš, majci, vrti ponovo. Ako ne bude Srbin u ekipi, brišemo draft i ja, ja stavljam Srbina. Please, please, Srbija. Opet kameru naj da vrtimo još jednom, znači ako sad ne bude Srbija, znači gotov si rulet izbacujem ti ja stajim Srbina u napadu, ne zanima me Brazil u napadu, je. pa ne, igrat Brazilca. Treb ja bi svi izgubio od Brazilca, ja sam treba Brazil. Nema Srbina u sastavu, pa nemaš tako brate, ne može bez Srbina. Ne može brate, mora bude neki Srbin, tako da će ljudi ući odmah tu bez ikakvog smisla, bez ikakvog odlaganja, ulazi Vlahović, je to moja neka logika i to je to. Ovako izgleda draft. Šta vi mislite, pišite u komentarima, ovo ovaj je do sad naći draft, realno, grupa F i grupa G imaju, bože, imaju prestrašni igrači, imaju odličnu reprezentaciju Ostala vam, ljudi, još grupa H, bit će zanimljivo, tako da bi mogli jedan meč da odigramo svojom ekipicom, da razvalim nekog. I evo, ljudi, pronašao nam je, ne ozbiljnog protivnika, nego strašnog protivnika, 121-127-127, pa ja sam, brate, puko, živ će me sahraniti, brate, ovaj protivnik. Evo, nema veze, nije ni bitno. Bitno je, ljudi, da smo mi sastavili izuzetnu ekipu. Čisto da se zna, stavio sam dresove Brazila, zato što mislim da će Brazil biti favorit od ovih svih igrača i da je najveći favorit od ovih svih reprezentacija iz grupe F i grupe G. Tako da Brazil po meni, po meni je i glavni favorit za osvajanje svjetskog prvenstva, tako da imamo dresove Brazila i ova ekipa ljudi izgleda fenomenalno, znači Vertogen, Ardevajler, Guardiola, bukvalno su potrudili da sastavimo najbolji iz grupe F i grupe H, tako da ovo je jako zanimljivo, Ardeweiler, Modrić, Luka Modrić, lopta je kod Hakimija, Hakimi polako, ne brate, Modriću, moraš izgubiš loptu, dobro, ove nema pojma. Ajmo opet nastavljamo tu nemika. Evo ga Neymika koji je hiljadu puta pao, brate mili. Opa, bravo, evo ga Vlahović. Ajmo Vlahović, kakav dribling Vlahović, ovo je gol. Ovo je, jao Vlahoviću, šteta, šteta. Mogli smo da povedemo, ovdje 1-0, ali nema veze, ide centar, šut. Vlahović je dole, opasno je i dalje. Sad on pokušava neku kontru, ali Davis brz, opasan, ne, ne dozvoljava bukvalno ništa Hakimi. Hakimi, je ga Davis, vidi Davisa, kako trči Davis, matori, Vlahović, ne. držga drž ga, Modrić, kako je Modrić, dobar, sudija bre, nije faul bre, sudija plaćen, kao ovaj sudija protiv Srbije, brate, nije svirao dva, tri faula, bukvalno treba da ga sramota. Ne, ne daj mu, ne daj mu Bale, ne, ne, uh, uh, ovaj će sada šutne s 14 km, bravo sine Onana, to brani Lagano, Vertogen, Adevaler, Lopta je kod Modrinja, Modrinjo, Hakimi, Vlahović, Neymar, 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 bravo Nemika, evo ga Davis, Davis tamo prolazi, Vlahović, šalje loptu na Davisa, mislim da je bio ovo ovaj jako, jako dobra ideja, ali nije stigla lopta tamo gdje je Vlahović zamišljao, Pulišić tamo, Berius, Pulišić, Taneri, Taneri, kako se već zove, Puliša, Taneri, Ardivaljer, uh, prečka, branio <laughs> Nana, <laughs> <laughs> ja se ljudi izvinjam, malo sam prehlađen. Uh, lopta je tamo kod Modrića, Modrić kače, vrate, Modrić, lud, brate. Vertogen za malo da izgubi loptu, Hakimi, lud, Hakimi još šluđi ne, bravo, Ardeveler, care, brate! Kakav su Vertogen i Ardevaler. ovaj štoperi, to je klasa, e. Eh. Bravo, Vertogen, ne, uh, ne, spakovo ga ipak, ipak ga grisa Gana Gej, spakovo Gejčina, mala, prodana, kako ga je spakovala, ja ne mogu da verujem. Majke mi moje, mile rođene. Kako mi ga spako? Vidi kako mi spako. Pijeboga. Shit. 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 Davis, Vlahović za nuga. Lopte kod Luke. Modrić, Modrić, Neymar, Neymar gubi loptu na sredini terena. Ovo nam nije trebalo, ali Vlahović izuzetno bori. Vertogen, Modrić. Luka, Hakimi, jedan ulaz za njih prvo polovreme, može, nije loše. Ovaj tim grupe FIG, e, dobro je, dobro je igrao, može i bolje, ali dobro je igrao. E, lopte kod puliše puliša pokušava tamo na Bergwijn, na Bergwijn, lepo, ali tamo Davis, Davis vraća nazad. Guardiol, Guardiol, Adevaler Modrić, lopte kod Neymara, Neymika, e, zabuga, lopte kod Davida, Neymar, ne, shit drži ga, drži ga dole, ne daj mu da se provuče ni slučajno, provlači se tamo lopta na Tameri, a Tameri, kakva lopta, izađe Onana, Onana, brat je tri dana ti treba da izađeš, 2-0 za našeg protivnika, realno zasluženo nas dobija, 2-0, Moglo je realno puno bolje, puno kvalitetnije, ali desilo se tako kako i šta ljudi da vam kažem nego da gubimo 1-0, to je 2 ja se izvinjavam, David, Neymar, Modrić, mi samo znamo da se dodajemo, majke aj, napadnemo, ajde da ih napadnemo, oga Hakimi, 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 sine, treba si u tri driblinga da uđeš, vidi ga, vidi ga, vidi ga, ovaj što će sad da mi prođe dole, Vertogen, ne daj, ne, Ardevajler, ha, brate, ovo je onana, kao da je kratak, kao ruke da su mu kratke, ja, 3 nula. 3-0, koje bu bušenje, B bu bu Burgija me probušio, me Lik, dobro ima Lik 10 puta bolji sastav od ovog sastava, nije ni čudo što me probušio, Lik ima Pulišića, ovo ono, ja tri igrača ne mogu da dobijem iz ovog FIFA World Cup eventa, ništa neće da mi da, Arde Valjer, lopte tamo kod e, Zumige, evo lopte kod Davida, David, Neymar, Neymar, evo gore Vlahović, gde će sad Vlahović da na Modrića, Luka, Luka pušta na Zambrozu, lopta je tamo, David, David inteligentno čuva loptu, ali gubi loptu, ko je taj? El, ko je taj što je izgubio loptu? Vlahović ili Vertogen? Bravo, tata, tata Vertogen, evo ga Vlahović, Hakimi, brz je, brz je izuzetno, evo ga dole Neymar, samo mu odigraj, može ovako, može ovako! Ja se izvinjam, Vlahović, Vlahović, ne ja mogu da se derem grovno je bolje, inače bi vrištao. Najbitnije da ga Vlaković u dresu Brazila dao. <laughs> Kako ga nije Brazilu dao? Evo. Nego u dresu Brazila. Mm -mm. 3-1. Može. Nije loše. Moglo bi i bolje. Lopte tamo kod Bale-a. Bale. Vidi bejlača Bejlača, bale Bravo Guardiolo. Tata igre. David. Neymar. David. Vlahović. Modrić. Luka. Hakimi. Lopte kod Davida, David za malo tamo da sve živo, ali nije uspeo. Ta Meri, ta Mary okreći tamo Guardiola, Tameri, Meri Guardiola, Guardiola, tata igre, e. Arde Weiler, Zambroza, Modrić, Neima, ne, brate, Neimika, Sineštara. Uh, dobro je, dobro je, 3-1, i dalje je 3-1, nije uopšte loše. Moglo je biti gore, ali kako je moglo biti, dobro je, što bi ja rekao. A Deweiler Zubiga, kako se već zove, Guardiol, Davis, to je to ljudi moji 3-1, ništa, vidjeli ste grupu uh, F i G, a mi se ljudi vidimo u nekom sljedećem videu, čisto da kažem, želim puno sreće Srbiji i Hrvatskoj i znam ljudi da možemo daleko, a veliki pozdrav sve vas dragi moji ljudi.